zadatak je brzo mijenjanje fokusa i uvijek usmjerenje na prvu sljedeću utakmicu, ona je uvijek najvažnija, ova to zaista jeste. Odlazimo u goste Osijeku, izuzetno dobroj ekipi, ekipa koja je ovo prva na tablici, očekuje nas vrlo težak protivnik, istinski derbi. Sve snage smo usredotočili na tu utakmicu, spremamo se za nju i jedva čekamo da počne. Rekuperat ćemo, bit će tu sve u redu, kadar je još uvijek izuzetno dobar, izuzetno kompetitivan i mislim da i u ovoj utakmici imamo svoje šanse. Na svaku utakmicu Dinamo kreće sa jednim jedinim ciljom, a to je pobjeda. Pokušat ćemo se tako postaviti i u Osijeku, Soft Respect Osijeku, najmanju ruku ući s njim u ravnopravnu borbu i tražiti iz nje maksimum. Pa teško je napred predviđati, ali po onome što smo vidjeli do sada, Osijek izuzetno čvrst, izuzetno dobar u bloku, izuzetno agresivan u svojoj igri i morat ćemo se jednako tako postaviti i mi, ali sigurno da očekujemo jednu dobru utakmicu, jednu zanimljivu utakmicu. Tek je početak sezone, neće biti nekakvih ekstra kalkulacija, sigurno utakmica neće biti zatvorena s ni jedne strane, obadvije će momčadi ići na pobjedu i to veseli. U silnim rošadama sa samim kadrom uvjetovanih naravno i brojnim ozljedama, u kakvom je sad stanju momčad, u kakvom kadru odlazite u Osijek? Pa, Lauricen će možda čak i biti na klupi, vidjet ćemo, odlučit ćemo o tome, isto tako i Ademi, nismo još uvijek sigurni da će početi, čekat će svoje prilike sa klupe, Šutalo nam je spreman, Tolić je isto tako na raspolaganju, tako da polako dolazimo, polako se vraćamo, širimo taj kadar i to veseli. Hvala lijepa.